Paljenjem svijeća kod spomenika poginulim sisačkim braniteljima, potom polaganjem vijenaca na groblju Viktorovac te svečanom akademijom, u Sisku je obilježen Dan branitelja grada. Obilježava se 3. rujna na dan kada je 1991. osvojena prva vojarna u Hrvatskoj, sisačka Barutana. Danas su osjećaji pomješani. Iz početka je to prvi godina bilo dosta šokantno, zastrašujuće. Sada se već možemo malo smirenije o tome razmišljati. Napravili smo ono što nismo ni očekivali da ćemo uspjeti. Naime, po zapovjedi zapovjednika Marijana Celjaka sakupio sam na Komarevu 18 ljudi, s njima došao ovdje zajedno sa gospodinom Šikićem iz petog lada PZO. Ušli smo nas dvojica u Barutanu bez oružja. Kolarec, koji je sa suborcima Barutanu zauzeo nakon teških pregovora, jedan je od ovogodišnjih dobitnika plakete Marijan Celjak, junak obrane grada Siska u Domovinskom ratu, priznanja grada Siska zaslužnim braniteljima. Svečana akademija održana je na prostoru Barutane. I dalje ćemo nastojati i ponavljati koliko god treba da u Sisku je oslobođena prva vojarna u Republici Hrvatskoj, da u Sisku je osnovana prva dragovoljačka postrojba, da u Sisku je osnovana prva postrojba vojne policije, da bili smo prvi tada i bit ćemo prvi ponovo kad god bude trebalo. I ne trebamo se toga sramiti, ne smijemo biti samozatajni. Njegujmo vrijednosti Domovinskog rata, pokažimo zajedništvo, budimo ponosni Siščani, jer mi Siščani i vi Siščanke smo ti koji smo uvijek bili na braniku ove zemlje. Uvijek prvi, a ponekad i zapostavljeni. Nadam se da nakon ovih nesreća koje su nas zadesile, da ćemo ponovno, kao nakon Domovinskog rata, izgraditi naš grad Sisak, ostati u njemu živjeti, da ćemo vratiti naše mlade koji su diljem Europe i da ćemo svi biti ono što jesmo, ponosni Siščani, jer nemamo drugu kuću, Sisak je naša kuća, a upravo vi branitelji ste nam omogućili da uživamo u tim blagodatima. Među ovogodišnjim dobitnicima plakete je i Viktor Šprajc, koji ističe kako se o oslobađanju Barutane premalo zna. Nadam se u dogledno vrijeme, ako ništa za 35. godišnicu, ko bude mogao doći tu i da će tu biti nekakve, moja je želja, da budu lutke, da to bude muzej, da se imenima predstave osobe koje su ušle u Barutanu, s kim su pregovarali i način na koji je oslobođena Barutana. Evo, toplo se nadam da će do toga doći. Plakete su dodijeljene posthumno Smailu Dediću kao i Ivanu Kuraberu. Primili su ih i Željko Malović, Željko Gršić, Nikola Škrinjar, Marijan Iris, Ivica Bunjevac, Željko Berčec, Ivica Huzjak, Ibrahim Koštić, Ivica Curić i Darko Đuretić. I da nije bilo svih vas, ljudi koji ste tada bili mladići, djeca, razmišljali o tome da želite započeti obitelj, neki ste već započeli, ali ste se nesebično odazvali pozivu domovine, mnogi od vas i platili najveću cijenu koju ste platili, od toga vam od srca zahvaljujemo. Dakle, da nije bilo vas, ne bi danas ni Hrvatska danas izgledala ovako kako je. Nikada mi neće dosaditi priče svih vas od Dabrova kako su napravili ponton i prevezli 20.000 ljudi, dakle i spasili ih sasvim sigurne propasti i smrti. Dakle, svih brigada koje mi uvijek pričaju svoj put, svoje dogodovštine, bilo je smijeha, bilo je suza. Kažem, nikada mi neće dosaditi i zaista hvala vam što kroz svoje djelovanje čuvate ne samo spomen na one od vas koji nisu više među nama, nego što se i međusobno brinete i o obiteljima i držite, dakle, spomen i sjećanje na sve važne događaje za Hrvatsku i za Sisak iz 1991. Nakon svečane akademije razgledati se mogla izložba fotografija Mladena Kneževića iz vremena Domovinskog rata Branitelji u fokusu, autora Ivice Valenta. Knežević je fotoaparatom obišao sve postrojbe na prvim linijama od Pokuplja, Banovine, preko Komareva i Mošenice, sve do Sunje.